Investicijsko i numizmatičko zlato često se spominju u kontekstu ulaganja, no važno je razumjeti njihove ključne razlike kako biste donijeli odluku prilikom kupovine. Investicijsko zlato obuhvaća zlatne poluge i zlatnike visoke čistoće, namijenjene prvenstveno očuvanju vrijednosti kapitala. Cijena investicijskog zlata ovisi o trenutnoj tržišnoj vrijednosti, što ga čini transparentnim i likvidnim načinom ulaganja. Primjeri zlatnika koji spadaju u kategoriju investicijskog zlata su bečki filharmoničar, kanadski Auro list i južnoafrički krugerant. Numizmatičko zlato, s druge strane, odnosi se na rijetke ili povijesne zlatnike koji osim vrijednosti zlata posjeduju i dodatnu kolekcionarsku vrijednost. Cijena takvog zlata može znatno nadmašiti vrijednost plemenitog metala zbog faktora poput rijetkosti, starosti, očuvanosti ili potražnje među kolekcionarima. Bez obzira na to odlučite li se za investicijsko ili numizmatičko zlato, oba predstavljaju odličan izbor za ulaganje ili kao dar za posebne prigode.